Predzadnji vikend u mjesecu rezerviran je za late night shopping u Westgateu, gdje vas tijekom petka, subote i nedjelje očekuju posebni popusti. A ovako je to izgledalo ovog vikenda. Jesen je vrijeme za najmaštovitije odjevne kombinacije, a najbolju ponudu modnih brendova pronašli smo u Westgate Shopping Cityu. Vikend druženje započelo je u specijalitete poznatog kuhara Mate Jankovića, koji nas je svojim receptima počastio povodom otvorenja novih trgovina. U subotu smo uživali na festivalu kajkavskih sastava i pjevača. A veselu atmosferu smijehom je upotpunio Davor Dretar Drele. Neizostavan dio vikend druženja Špičekova je kuhača, jer ima li što bolje od ukusnog nedjeljnog ručka pripremljen prema receptu vrhunskog zagorskog masteršefa. Da stvar bude još bolja, u Westgate je stigao i pravi pravcati cirkus. Klauni, žongleri i gutači vatre nikoga nisu ostavili ravnodušnim. Ako ste ovaj show slučajno propustili, ne brinite, jer cirkus je u gradu do 20. listopada svakog tjedna od srijede do nedjelje. Westgate uvijek sprema nešto novo za svoje posjetitelje, a kako vas još iznenađenja očekuju, dođite i provjerite u Westgate Shopping Cityu.